Kaos u vlaku na prvoj noćnoj vožnji ove sezone na relaciji Osijek-Split. Snimke koje su obišle društvene mreže prikazuju nehumanu vožnju naguranih putnika po hodnicima, ostavljenu prtljagu na prolazima i ljude koji na njoj spavaju, jer predviđeno trajanje cijele vožnje je bilo gotovo 13 sati. Svi koji su se ukrcali imali su kupljene karte, a neizdrživa gužva nastala u Zagrebu kada su stigli studenti koji putuju Europom s međunarodnim kartama na temelju kojih se mogu voziti vlakom u više zemalja i to u određenom razdoblju. Po objašnjenje odlazimo Borisu Mišević. Borisu, jesu li u HŽ-u nešto naučili iz ove situacije, odnosno imaju li rješenje da se ovakav kaos ne ponovi? Imaju rješenje, da. Hrvatske željeznice su organizirale novi vlak. Dakle, večeras u ponoći 15 minuta, 7 vagona, 450 mjesta koji ide sa Zagrebačkog glavnog kolodvora prema Splitu, upravo zato što postoje informacije da dolazi jedan veći broj, novi veći broj turista, takozvanih backpackera, mladih koji imaju te Eurorail karte i mogu se ukrcati kako ne bi došlo do ponavljanja ovakve situacije. Dakle, to je dodatni vlak koji ide prema Splitu uz onaj koji ide negdje oko 1 u ponoći. Tko je odgovoran, zašto se to dogodilo, ćemo malo porazgovarati ovdje sa predsjednikom uprave HŽ putničkog prevoza. Gospodine Ukić, prije nego što prijeđemo na odgovornost, recite mi kako je moguće da se ovakva situacija dogodi u praksi? Ma evo, prije svega ja se želim ispričati svim putnicima zbog gužve na noćnom vlaku na relaciji Osijek-Zagrebe-Split. Naime, vlak je ograničenog kapaciteta, ukupno 290 mjesta s kojim se raspolaže i naprosto svi putnici sa kupljenom kartom moraju imati rezervaciju u vlaku. Gužva nam se nažalost dogodila na Zagreb glavnom kolodvoru, znači pored putnika koji su imali rezervaciju za taj vlak, došao jedan veliki broj mladih ljudi koji nisu imali rezervaciju. Ali su imali karte? Imali su karte, znači radi se o putnicima sa Interrail i Eurorail kartama, to su karte u međunarodnom prometu s kojima mogu putovati u određenom razdoblju kroz više zemalja. Zato i jednostavno smo večeras, pošto imamo najave i od drugih stranih operatera o povećanom broju putnika, organizirali jedan poseban vlak iz Zagreb glavnog kolodvora, znači sa 7 vagona prema Splitu. On kreće u ponoći 15. Jesu li vaši ljudi ipak mogli na neki način to izregulirati? Je li bila ugrožena sigurnost? Jesu li trebali dio putnika koji nemaju rezervacije, imaju karte, onda maknuti iz vlaka? Postoji li tu ipak neka razina vaše odgovornosti vaših ljudi? Pa evo, naprosto mi smo dodali u skladu s mogućnostima odgovarajući broj vagona na Zagreb glavnom kolodvoru i smjestili smo veliki broj putnika. U namjeri da zadovoljimo što veći broj putnika, budući da prvi sljedeći vlak ide u 7 sati i 30 minuta ujutro, nastojali smo jednostavno prevesti sve. Međutim, evo, poučeni tom situacijom, večeras smo se organizirali drugačije, vozimo poseban vlak. Isto tako sutra ujutro ćemo ovaj vlak za Split, odnosno koji kreće Čakovec, Varaždin, Split, vozit ćemo ga u dvostrukom sastavu, bit će kapaciteta 268 mjesta zbog pojačanog priljeva putnika. Moram isto tako reći, podsjetiti, ove sezone mi vozimo posebne turističke vlakove iz Beča, Bratislave, Praga, Budimpešte, isto tako sve to skupa ide prema Splitu i nažalost kaže putnički prijevoz ima ograničene kapacitete. Jednostavno moramo zadovoljiti i one osnovne potrebe što se tiče odvijanja voznog reda i tako da nismo u svakom trenutku u mogućnosti pojačati svaki vlak sa onim brojem vagona koji bi se u tom trenutku zahtijevao. Hvala lijepa na razgovoru, nadamo se da se neće ponavljati ovakve situacije, ali ono što možemo ipak reći da je dobro u ovoj situaciji koja je bila prilično nezgodna je to, je zamislite da se i za vlak traži u ovoj sezoni i ovoga ljeta karta više, što se dugo nije dogodilo, prihod HŽ-a se povećao u tom smislu, dakle i to pokazuje koliko je jaka ova turistička sezona. Svakako treba računati na više turista nego što smo navikli. Bio je to uživo Boris Mišević.